Dobar dan, ja sam Dražan Butorac, pročelnik Zavoda za opću i ginekološku onkologiju Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice, predsjednik sam Hrvatskog kolposkopskog društva, nastavnik na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci i Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Žiža moga djelovanja jeste prevencija i rano dijagnosticiranje raka vrata maternice, kao i onih stanja koji mogu dovesti do njega samoga. Borba za što prije otkrivanje svih tih predstadija i samoga raka vrata maternice počinje vjerovatno još u djetinjstvu, kada je potrebna edukacija i djece, a isto tako i cijepljenje koje kao primarna prevencija je nešto bez čega se ova borba više neće moći podrazumijevati. Tako da danas neke zemlje planiraju da ova bolest će biti potpuno eradicirana, ali dok nam cjepivo i procijepljenost stanovništva, ovih djevojčica i dječaka od 12 godina pa na više ne bude zadovoljavajuća, ruku pod ruku sekundarna prevencija, a to je upravo rano otkrivanje, je nešto bez čega nećemo moći. Citološki nalazi, odnosno papa test i redovne kontrole citoloških nalaza, kolposkopija, znači promatranje vrata maternice i potvrđivanje ove citološke dijagnoze kako bi onda uzeli histološke materijale pa patohistološkom dijagnozom dokazali ili pobili ove prethodne dvije sumnjene te dijagnoze, su zapravo mozaik dijagnostičkih metoda koje nam davaju sigurnost da nam neće promaknuti rak vrata maternice, odnosno ti predstadiji koji mogu dovesti do ove bolesti. Rak vrata maternice je javnozdravstveni problem koji je predmet i ove javnozdravstvene akcije Heroika. To je bolest koja se može prevenirati, može se lako otkriti, tako da podatak da nam gotovo svaki treći dan umre jedna žena u Hrvatskoj ili da svaki dan se otkrije po jedan novi rak vrata maternice je na neku ruku ponižavajući, ali činjenica jeste da bez organiziranih akcija, bez ovakvih akcija koje će poticati zapravo društvenu svijest o postojanju ove bolesti i o mogućnosti otkrivanja je jedini način. Rezultati svake akcije, pa tako i ove, ćemo dobiti tek za nekih 10 godina, jer je to jedan dugotrajan proces koji nam predstoji. Bolest, kada već nastupi i kada se dijagnosticira, i njeno liječenje ovisi o samome stupnju bolesti. Tako da, ako se radi o premalignim lezijama ili o lezijama koje se nalaze u samom početku, ta bolest se može rješavati vrlo brzim, jednostavnim, ambulantnim zahvatima. Mi to nazivamo minimalno invazivna ginekološka onkologija, odnosno kirurgija ginekološka, pri čemu odstranjivanjem dijelova vrata maternice završavamo zapravo liječenje. Naravno, uz kontrole. Međutim, ako je rak vrata maternice poprimio svoj invazivni oblik, onda će opet, ovisno o tome koliko je on prodro, pri čemu se stupnjevi zasnivaju na milimetrima, prema tome vrlo jedna precizna dijagnostika patohistološka će određivati zapravo smjer liječenja, kao i prognozu i kao ishod cijelih ovih akcija, odnosno samoga liječenja. Tako da, ako se radi o bolestima koje su u prvom ili u drugome stadiju, onda se liječenje najčešće provodi kirurško. Međutim, ako se liječenje prelazi takozvani 2B stadij, onda se odlučujemo za liječenje koje je sa zračenjem, pri čemu nam tim jedan određuje, pri čemu su onkolozi u tom trenutku glavnu riječ preuzimaju i onda idu na zračenje. Mi sad vrlo često koristimo i kombinacije ovih liječenja, koristeći i treći oblik, a to je kemoterapiju. Znači, može se provoditi takozvana neoadjuvantna terapija, pri čemu zbog bilo kog razloga, na primjer ako se događa rak u trudnoći, onda se može sačekati zapravo da dijete
bude dovoljno zrelo za život, pa sa tom neoadjuvantnom, znači sa kemoterapijom, zadržavamo rak dok dijete postane dovoljno veliko da bi mogli napraviti i carski rez i operativni zahvat, odnosno operativni zahvat carskog reza i nastaviti zračenje, opet kažem, ovisno o samom stadiju bolesti. Sve to zapravo rezultira sa više ili manje uspjeha i sa što je god viši stadij bolesti, naravno i uspjeh toga liječenja je lošiji. No, i to je bolest za ljude i to je bolest koja se liječi i najčešće zapravo naše ambulante onkološke, ginekološke su prepune žena koje se kontroliraju i koje žive svoje živote više ili manje uz neke kontrole, ali žive ga. Prema tome, i kad postoji ova dijagnoza, to nije neizlječiva bolest. Mi vrlo često znamo reći da prekanceroza je bolest koja ima daleko manju smrtnost nego, na primjer, gripa, a sad postoje naravno neke nove bolesti koje nam davaju još veću postotke smrtnosti, a isto tako su virusne, kao što je virusna bolest i rak vrata maternice. Taj humani papiloma virus je virus koji se cijepljenjem može prevenirati, odnosno spriječiti njegovi pogubni oblici zaraženosti kod samih žena. Kontrole koje nakon liječenja ovise o stupnju bolesti, ali u svakom slučaju su intenzivnije i češće nego, na primjer, ako se radi o invazivnim oblicima liječenja. Prva godina liječenja, odnosno kontrola nakon liječenja je svako 3 mjeseca, se određuje citološko-kolposkopski pregledi, odnosno pregledi sa CT-om, magnetom, PET-CT-om, ovisno jednostavno o samome stadiju bolesti. Sve ovo vam se još jedanput želim reći da je to bolest koja je za ljude i koja nije neizlječiva i koja, bez obzira što ima svoje stupnjeve i svoje uspjehe izlječivosti, je bolest koja se može liječiti, ali može se i prevenirati i ove akcije su zapravo, cilj im je da se bolest spriječi, a ako se i ne može spriječiti, onda da se dogodi u što je moguće ranijoj fazi kako bi uspjeh bio potpuno bolji. Direktno liječenje i prevencija raka vrata maternice utječe na bijelu kugu koju mi u Hrvatskoj danas sve više imamo, ili je to bolest reproduktivne dobi, znači potrebno je tih nekih 7 do 10 godina da se maligna bolest razvije od prve infekcije koja se pred HPV-a i promjena, tako da borbom za prevencijom ove bolesti zapravo direktno se borimo i protiv još jedne pošasti koja se događa sve više u Hrvatskoj, a to je bijela kuga, odnosno ta depopulacija koju mi u Hrvatskoj još nismo, čini mi se, svjesni. Hvala vam lijepa.